Svega presretni smo što smo ovdje. Raduje me ovako zanimanje i medija, a i vidim koliko nas ljubavi čeka ovdje za ovog boravka, tako da sam uvjeren kako će ovo biti pun pogodak. Dolazak u Međugorje i boravak ovdje u sklopu tih priprema za utakmicu protiv Škotske i Portugala koje nas očekuju. Ležernog karaktera ovih 6 dana ovdje u Međugorju. Radit ćemo jedanput na dan u popodnevnim satima. Mislim da će to biti ili 18 sati, 18:30, možda najkasnije, s obzirom na mrak koji pada. Kao što vidite, imamo sve moguće uvjete koje jedna reprezentacija naše kvalitete treba imati za ovakvu vrst priprema i to ćemo na najbolji mogući način iskoristiti. To da ćemo imati u vidu koliko su igrači iscrpljeni jer je kraj sezone, svi su imali naporne sezone, želja nam je regenerirati ih, ako nas vrijeme posluži imamo i bazen tu za malo kupanja, ali uglavnom koncept rada u kojem će biti spojeno ono opuštanje sa trenažnim procesom i sa taktičkim dijelom pripreme za Škotsku u kojem ćemo gledati video isječke i analizirati protivnika, isto tako pripremati se za ono što nam slijedi. Olić, Vukojević i Eduardo dolaze u srijedu. Ugodno iznenađenje za mene, ali nije na meni da komentiram. Moje želje su jedno, a odgovornost i objektivno hijerarhija nogometna je drugo i to treba poštovati. Ja sam mislio da nogomet spaja ljude i da širi ljubav, ali izgleda da to nije tako, ne znam iz kojih razloga i ko je kriv za to. Nadam se da ćemo u skoroj budućnosti, a vidim tako će biti priopćenje predsjednika dvaju saveza, i BiH i našega, da se u što skorijoj budućnosti dogodi gostovanje reprezentacije Hrvatske na pravi i na kvalitetan način ovdje. Ako je zamjerka u tome što smo kasno uputili poziv i taj nered koji je bio na ovoj zadnjoj utakmici, ako je bojazan iz tog razloga što su bili sad neželjeni incidenti, onda to trebamo tako prihvatiti, šta mogu. Da se ipak podružimo malo jer nismo često tu, a ovdje leži, da ne kažem, gro onih navijača koji nas najčešće prate i bodre na našim utakmicama. Sam imao namjeru isprobati neke stvari koje me, kako bi rekao, žuljaju kao nogometnog trenera, ali ću nastojati to nadoknaditi sa jednim dobrim treningom u kojem ću morati suprotstaviti sve svoje igrače jedne drugima u nekakvim varijantama i konceptu treninga koji sam zamislio. Sad neke stvari moram mijenjati, ali dobro, imamo dovoljno vremena. Trebam im govoriti kakav je Stipe profesionalac, koliko živi svoj posao, koliko je dosljedan svemu što radi i kako je najmanji problem to što se ima igrati taj baraž u vrijeme u kojem on treba biti sa reprezentacijom, dakle 4. Problem je što se ta utakmica igra u jako udaljenom mjestu. 9 sati leta on mora imati za odigrati tu utakmicu, a problem je i drugi za mene. To što se dogodilo između Rusije i Italije, recimo, sad na ovom prvenstvu mladih, pa ima još niz drugih nekih stvari, recimo oni su tog svog mladog reprezentativca koji je Stipina rezerva primorali da ide igrati za mladu reprezentaciju. I sve mi to govori da ne bi trebao imati nimalo razumijevanja za te klubske potrebe. Bez obzira kolika Stipina želja bila, ali kažem, još mi predstoji razgovor s njim, nisam sretan radi toga što se njemu u klubu događa, ali prioritet je ono što naša reprezentacija ima za napraviti i mislim da ćemo u skladu s tim i ponašati se. Igrači su završili svoja natjecanja 15. ovog mjeseca, neki završavaju sad 26. Zadnja grupa završava 1. i 2. 6. I uistinu je teško svim izbornicima na takav način se ozbiljnije pripremati za kvalifikacijske susrete koje život znače mnogim reprezentacijama. Ali ne možemo birati.
netko tko je odgovoran i to tako posložio, to moramo tako prihvatiti i pripremiti se najbolje što možemo. Danas je nogomet drugačiji nego što je bio prije 10 godina, da ne idem još dalje unazad. Puno drugačiji. Sa 10 godina će biti puno napredniji, brži i zahtjevniji nego što je danas. Prema tome, generacije je nemoguće uspoređivati, a uspoređivati možete rezultate. Dakle, neupitno je da je generacija čiji sam i ja bio dio napravila jedan rezultat koji bi ova reprezentacija trebala sustizati. Dakle, još nije na toj razini, ali isto tako neupitno da je ova generacija koju ja vodim do sad napravila stvari koje je moja generacija imala priliku, a nije uspjela. Znači i pobijediti Makedoniju u gostima i pobijediti Srbiju, a sad ćemo vidjeti da li ćemo prvi put u povijesti naših ogleda pobijediti Škotsku i tako dalje. Dakle, ima stvari u kojima je ova reprezentacija koju ja vodim ispred one moje vrste u kojoj sam igrao, a ima još stvari puno koje bi trebali dostići da možemo rezultatski reći jednako smo uspješni ili nismo jednako uspješni.